Svaka obaveza nosi dodatne odgovornosti. Međutim, kada sam prihvatio funkciju predsjednika Asocijacije mladih SDA Visoko, učinio sam to potpuno svjestan preuzete odgovornosti, a posebno poznavajući aktualnu političku situaciju u Visokom. Učešće u radu Asocijacije mladih na više nivoa, pored odgovornosti, nudi i određene prednosti. Tu prije svega mislim na neposrednu komunikaciju na nivoima na kojima se donose neke strateške odluke, što uveliko olakšava pravilno djelovanje u našoj lokalnoj zajednici. Interakcija sa drugim kreativnim i uspješnim mladim ljudima koji imaju slične poglede na život i budućnost može biti izvor inspiracije i ideja kako doći do ostvarivih i održivih rješenja koja će naš život u lokalnoj zajednici učiniti dosta boljim.